Danas je u Hrvatskoj 15. siječanj, Dan priznanja Republike Hrvatske, i tim povodom mi smo u galeriji Šporer pripremili izložbu Ranjeni Krist. Izložba Ranjeni Krist je memorija o Domovinskom ratu, onom što se je događalo, o vremenu razaranja i o vremenu kada je naš narod s molitvom i velikom vjerom i nadom očekivao da će rasplet događaja biti za Hrvatsku sretan. I zaista Hrvatsku imamo, moramo se sjećati svog tog vremena u kojem su mnogi mladi ljudi dali živote, pa i mi danas ovu izložbu posvećujemo 16 mladića poginulih branitelja grada Opatije. Gledajte, Ranjenog Krista, to su mjesta gdje sam ja u toku rata pronalazio Krista. To su postaje, ona je na postaji kao knjižica, gdje su ta suočenja sa Kristom, koje su na neki način i poruke, koje su to odgovornosti dobra. Nama se Krist pridružio sada kao ranjen i pokazuje kako stvarati, imati snagu, izdržati pokazati snagu dobra, svijet nije obilježen mrakom, treba upaliti svjetlo, nije obilježen zlom, treba pokrenuti dobro, nije obilježen materijalnim, nego sposobnošću duhovnog. Jako nam je drago kao prvo da će ovo to biti na našem području. Ovo je prvi događaj nakon 17 godina da smo uspjeli nešto organizirati u Primorsko-goranskoj županiji što se tiče crkveno-sakralnih objekata razrušenih u Hrvatskoj, znači sa područja cijele Hrvatske. Od Vukovara pa sve dok kud je ta neprijateljska ili nazvali srpska vojska uspjela doći. Od Majke Bože, od Isusa, od razaranja, od zida boli koji je napravljen u Zagrebu i svih ostalih stvari, od naše kiparice koja je napravila u drvenoj rezbariji vrlo poznatu riječ ruke na leđa, glavu dole. Zid boli ili, kako drugi kažu, zid plaća. Na svakoj cigli trebalo bi biti ime i prezime poginulog branitelja. To je u Zagrebu bilo, pa smo ovo napravili kao imitaciju.